Na temelju članka 7 stavak 2 u svezi sa članom 6 u čin pričuvnog narednika Antun Ivin Banović, Ivan Antin Biočina, Ive Antunović Bošković, Miho Ivanov Pulić, Vlaho Franjin Kočeta Selji, Zoran Pavlović, Željko Antin Rakuš, Toni Ivanov Stanković, Periša Perin Strašičić, Tonči Milanov Šantić. Drugo, u čin pričuvnog odlika. Prvo, Jakša Petru Polodin, drugo, Ante Manjić. I što ste se na ovaj način upoznat sa izvornom Dubrovačkom ratnom postrojbom odred naoružanih brodova. Bez obzira što odšena zastava Republike Hrvatske na jarbol ratnog broda Sveti Vlaho u brodogradilištu Mokošica, pripreme za očekivani rat od nekolicine Dubrovčana, sada pripadnika ovoga odreda, sežu puno ranije. Početkom neposrednih ratnih djelovanja na Dubrovačkom području, usprkos svim nedoumicama, svim strahovima, svim nejasnoćama, mladići iz ove ključnog okopane Dubrovnika, povezavši opkoljeni Dubrovnik sa slobodnom domovinom, pripadnici jedinice odreda naoružanih brodova povjereni zadatak da jedinica odreda naoružanih brodova i njezini pripadnici nikad nisu ne obavili zadatak. Stoga ponosno oslobađanje Dubrovnika sa zapada, naša osnovna uloga povezivanja Dubrovnika sa maticom zemljom, postrojba na prvoj liniji fronta. Oni svi imaju pravo. Mi nismo na prvoj liniji fronta, mi smo uvijek bili između dvije linije fronta. A često su mladići ispred vas bili i iza neprijateljske linije fronta. Prerano je sad govoriti o svemu napraviti kojim je ova jedinica učestvovala, bez da ugrožavamo sigurnost djelovanja hrvatskih oružanih snaga na ovom području. Koji smo bili u početku. Ja vam čestitam od srca promaknuće. Činove koje ste dobili, vi ste zaista i zaslužili. Treba reći nekoliko riječi što je taj radio odred u ovome ratu koji još uvijek traje. Bacimo samo malo svjetla na događaje. Pred nekoliko dana je navršila se godišnjica napada na sam grad Dubrovnik. Druge kolone agresora su duboko prodirale na teritoriji Dalmacije i stigle do Bistrine, linija Imotica-Topolo. Znači grad odsječen. Pretimo svaki moment pad, kako je barem bio plan, koga je agresor dosta dobro planirao. To je vrijeme kada grad ostaje bez svih veza, a i perspektive što će se dalje događati. Javlja se u hrvatskom čovjeku inicijativa da od nemogućeg stvori moguće, da od ovih malih brodova, a to znači od ljudi, uspostavi vezu sa svojom pozadinom, ali ne samo radi pisama. Vaš je odred, kao što je povijesno poznato, prevozio i oružje, i hranu, i ljude, i zapovjedi. Taj proces je stalno trajao. Gotovo nigdje tako nije funkcionirao točnost polaska i odlaska brodova kao za vrijeme dok ste vi u ovim uvjetima blokade grada Dubrovnika to radili. Bio sam i sam svjedok, 2 puta ste me prevozili iz Papratnoga i iz Drače u ovaj prostor. Noću. Čovjek si postavlja pitanje, zar taj mali drveni brodić, ako tako možemo nazvati, u fokusu najjačeg nastupanja agresora prkosi i vozi oružje. Dakle, jedan brovin koji ga brani, to je simbolično. U razvijenom borbenom poretku
ovu povijest. Prema tome, bez obzira što vaša funkcija prestaje, vi imate pravo da kažete da ste dio uloga u konačnom oslobođenju svoje zemlje dali i to kako treba u svu čestitku. I zato činovi nisu nikakav poklon, nego ste vi se i zaista zaslužili. Koristim, kada sam se obratio po namjerima, rekao sam da sam optimista. Evo, mi smo počešćeni da smo među vama. Neke od vas sam sreo i saslušao da nakon svega što ste učinili i za Dubrovnik i za Hrvatsku, jedina veza koja ste bili s Dubrovnikom i Hrvatskom, da vas se počelo prozivati paravojnim i sličnim imenima. Moj dolazak danas, ja dolazim ispred predsjednika Republike koji je potpisao vaše činove. To nije zahvala jer vi to niste tražili, ali nešto za povijest da se ne bi krivo interpretirala. Ja vam čestitam i na ponos ste i Dubrovniku i domovini. Hvala.
rakete, sad pratim. Ide gore nasad. Ide nasad gore. Jes? Napad gore iza grada, viš, na vetrogasci. Evo da ide. Šumi, vidi je, gdje? A, nasljeđu ide. Kako šumi. Jeste u gradu opet. Evo opet grad, na. Opet grad, na. Evo, to sam snimio direktno. Evo je, na. Šumi, gdje? Hvala da je šumila. Evo kapetanijat. Majda, brže, brže Majda. Pogledaj, to sam sam. Pogledaj. Zvonik kazalnika za Lampalesa. Evo sad je. Evo vidio onaj krenula Borana u prvu oružja. Imat će posla UNESCO popisiva, ne boj se.
Giusto gdje spava. Ne. Argentina ne. Aha. Aldo Zraje, hoćeš glasati? Kafana, Stradun. Ili po gradu? Kapetanija? Aha. Guarda che voglio. Guarda che voglio. Ovaj dio Cirigrada, je? Aha. Ne možeš nikako ovako se pogodi. Aha, blizu je on. Nešto gori on je. Gdje će, čekaj. Ide na zvonik, na zvonik. Nije. A ovo sam isto uvatio. Ovo je cijena kuća, znaš koju kuću sledi, što je vis-a-vis stanica. To je je. Imperijal. Sljedeći. Evo ga, ja sam rekao da ga je sad 34. nanišanio. Opet ga full, jel? Ušao mu
Gradac. Tamo, jel? Zapaljen je ovaj umprašnji Argos 1, ne znam, koji 1.2 koji je uz rivu. Evo sad se vidi vatra na njemu. I vjerojatno će čapa i drugo, ako neko ne skoči da okine konope pa da se largaju. Žalosti. Argos je dobro uvatio. Negdje onđe. Evo uvatio i drugi Argosi sa oba dva gore. Ide. Razgovoru sastati između predstavnika hrvatske vlade, ministara Rudolfa Kriste i Cicića s predstavnicima vrhovne komande JNA. Jučer je izgledalo da bi se moglo doći do dogovora o striktnom poštivanju prekida vatre od Ploča do Crne Gore, o otvaranju cestovnih i brodskih veza na dubrovačkom području i općenito o normalizaciji obračnih života. Da li će uopće doći danas? Bengalka se upala. Pogledaj. Bengalka se upala, onda se usplavi. Jel ti to snimaš? Bijeli dim, ne? A vidi. Stano sad su u perlu auto. Javlja vat. Po starom gradu, sve po Uviđi, starom. viđi. Ovo nije ovo su neke dime, viđi tamo, viđi. Joj avara, joj divljaka, joj idiota kretena.
na sredom. Je ušla u dim. Eno, vidi se je drokom, vidi se i vatra već. A ima tamo, ima on jedan, onaj patrolni Kopovnjača, da je on, pa smati, pogledaj tamo. Ušlo. Nije, na onu kuću, onaj, sud, onaj. Gdje? Ne. Opća opasnost. Započela silovit, do sada najžešći napad u svih 27 dana agresije na Dubrovnik. I to sa svih položaja koje je zaposjela u neposrednoj blizini grada. Sa Žarkovice, Bosanke i Osojne, topovima, minobacačima i tenkovima, a i Župskog kanala i Topovnjačama. Potvrđena nam je... Ne. Jes. Slušaj se cijeli grad. Majda razbiće cijeli grad, Majda razbiće. Samo neću pravoslavnu crkvu. Samo da gasa sa dženom. Ne znaš odakle sve dimi u pizdu materi. Griju se ljudi. Jedan doli kad zalijeva more. Doli kada na Catari što gori, pa jedan zalijeva more. Ali onaj što zalijeva krov tamo kraj igara. Vidiš i na krovu. Ima neka maš nosi neke one...
išao ovaj epizod. Znaš da je ono Bosan? A Viktor je. Vidi sve. Ovo sve tri vorke što su gorile. Ruklo je plastika, dim je. A, ide malo za uspomenu. Se vidi, a drugi je potonio. Pogledaj malo desno i lijevo. A evo da vidim malo. Gledaj, nisi bilo. Ovo je Robertina što napravila. Misliš naš? Misliš naša, misliš. Malo problem.
celka. Koliko prosti ti viće, ajde neće krvi ti kiša. A gdje je? I kurac. Neće mogu. Ajde, leži sad. Vali ga. Izbu, evo, dobro. O. Da, još ti nešto treba. Daj ga na vrme kad svijeta.
Kuda je propičio dolje, pula. Ima li? Vidi se ovako. Samo ga zdravlje. Sad će. Ne znam sam. Čekaj, sad mi se ga sve sam Nije, sam mogla da čupati. Gore se vodi ono ugađalo.
Sempre do capô Sérgio Rosalino.
Teško je se prtiti kad se